Predsjednik sabora na čelu sa vladajućom većinom definirao je da milijardu kuna ukradenih iz INE nije toliko velika bitna stvar, pa oni neće održati izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora. Pa ono samo što se da zaključiti svega toga, kada je njima milijarda usputna, onda možete zamisliti opseg njihovog djelovanja, uobičajeni. Kada im je milijard usput, gore dolje. Jer da je suprotno i da je to nešto na čemu se sablaznite, kao što se ne zna 90% Hrvatske sablaznilo, izvanredna sjednica bi bila idući dan. A njima je milijarda gore dolje usput. Imate pitanja? Evo, prelazničnica predsjedništva, mađarski predsjednik uprave INE podnio ostavku, je li sramota to da hrvatski članovi to još uvijek nisu napravili? Ja mislim da je to retoričko pitanje. Naravno da je sramota, mislim, nisu trebali čekati da ih neko zovne, nego su trebali ili od srama zbog nesposobnosti, jer im je netko maznuo milijardu kuna ispred nosa sami otići bez da ih iko pozove, ili ih je trebalo smjestiti u zatvor, jer ako nisu nesposobni, a vidjeli su, znači da su sudjelovali u krađi. Sigurno nisu trebali biti još uvijek u INA, ili su trebali biti u zatvoru na Zavodu za zapošljavanje. Dobro, i samo predsjednik sabora je rekao malo prije da će pokušati urediti taj način komunikacije u saboru i slično. Koju bi vi ocjenu sebe kao stranci, klubu zastupnika dali u saboru za tu komunikaciju? Odličan. Zašto? Pa s obzirom na to kako se oni ponašaju, kako djeluju, što rade, kako provode stvari i zakonske prijedloge, odlično. A ono što sam danas naučio u Hrvatskom saboru na predsjedništvu, da se HDZ-u na nježan način treba reći da je ukradena milijarda. Jer u trenutku kad ja pitam, ok, ako vam nije dovoljno milijarda ukradena da biste napravili izvanrednu sjednicu, koliko vam je potrebno? Vam je potrebno 60 milijardi. Da bih na to dobio odgovor, eto, to je razlog. Ta način komunikacije je razlog zašto oni neće napraviti izvanrednu sjednicu. Zamislite, da bi netko na temelju milijarde kuna ukradenih napravio izvanrednu sjednicu sabora, njemu se valjda treba na nježan način reći da je ukradena milijarda. A ja bih trebao samo podsjetiti građane. 15 dana u mjesecu radite za te lopove. 15 dana za sebe, 15 dana za lopove. Pa valjda vam je to dovoljan signal da trebate napraviti konačno promjenu. U redu, uz tu kritiku vlade i vladajućoj stranci, mislite li da bi onda oporba ipak morala imati neke javne politike, prijedloge i slično, ili se ipak sve svelo malo na ugriježanje? Ne, mi imamo prijedloge i mi ih iznosimo redovito i sjetite se samo zadnjih 9-10 mjeseci. Ako je itko istupao po pitanju gospodarskih tema i prijedloga, onda je to Most. Mi smo u 9. mjesecu prošle godine upozorili ministarstvo i vladu da će uslijediti rast cijena plina, da se država za to treba brinuti jer će država biti u riziku. Čovjek koji je tada bio na čelu ministarstva, koji danas prima plaću 3 puta veću od ministarske i to je prima zato da bi mogao dobro prognozirati rast cijena na tržištu, je nas tada nazvao dežurnim katastrofičarem. Znate što je zanimljivo? Mjesec dana iza toga je narasla cijena plina. A danas je na rekordno visokim razinama. To je rekao čovjek kojim je core biznis u tom trenutku trebao biti upravo to koji ispod sebe ima državne tvrtke koje se bave plinskim biznisom. I by the way, za vrijeme njegovoga mandata se je pljačkalo u INA-i. Zanimljiv je i timing kad je otišao sa mjesta ministra. I ne samo to da smo upozoravali. Mi smo napravili interpelaciju za plin. Mi smo poslali njima prijedloge, pola su ih iskopirali, super, ali pola nisu napravili. I naš predsjednik vlade za vrijeme ljeta daje izjavu da nije valjda da će on za vrijeme lijepih sunčanih dana pričati o plinu koji dolazi u 10. 11. mjesecu. Mi smo zbog inflacije, samo vas podsjećam, natirali saborskom procedurom guvernera Vujčića. Sam reći nešto drugo, guvernera Vujčića da se pojavi u Hrvatskom saboru. Jer zanimljivo, vladajuća većina nije našla za shodno. Tada smo ih upozoravali da se događa inflacija i da će biti dramatičan rast inflacije. Tada su nas opet doživljavali teoretičarima zavjera, dežurnim katastrofičarima. Se možda događa inflacija?
ili kada bila jača. Mi smo ih također upozoravali što će se dogoditi ako ne iskontroliraju cijene na tržištu. Davali smo im prijedloge točno što trebaju napraviti. Jesu išta napravili? Bivši ministar financija u 5., 6. mjesecu kad je došao u Hrvatski sabor, rekao da evo kada oni donesu zakon onda će poslati inspekcije. Pa ljudi moji, do 6. mjeseca je već rasla inflacija za bitne proizvode većini građana za 30%. Gdje ste vidjeli inspekcije? Možda vidite inspekcije danas negdje na terenu. Ovo ludilo koje se događa trenutno u trgovinama, događa se zato što država ne radi ništa. Ništa. Državi je bitno da napuni svoju blagajnu, HNB-u je bitno da održava rating, odnosno fiksni, gotovo pa fiksni iznos kune prema euru, da bi oni stekli uvjete da bi mogli se pridružiti euru. Tko ispašta? Građani Republike Hrvatske. Kako inflacija divlja, cijene divljaju, mešetari se, radi se što ih je volja. Građanima osnovne potrepštine rastu za 30 do 40%. Cijene komunalija od 100 do 300%. Tko to kontrolira? Čija je to dužnost? Sve to što sam vama sad nabrojao zadnjih 5-6 minuta je radio Most zadnjih 9 mjeseci. To možda možete pitati neke druge klubove. A osim toga, mi smo vam izašli sa jasnim gospodarskim mjerama, ima 4 mjeseca. Što se treba napraviti na razini države. Govorili o tome i govorimo i danas da ljudima sa minimalnim mirovinama se trebaju podići mirovine barem na razinu koliko je rasla inflacija. Govorimo isto tako da treba podići plaće kroz smanjenje poreza na dohodak onima koji imaju najniže plaće. Isto tako govorimo da se treba smanjiti cijena PDV-a na struju. Da se trebaju konačno omogućiti fiksni dječji doplaci. Tako da svačije dijete u Hrvatskoj vrijedi isto, jer danas ne vrijedi isto. Danas oni koji primaju veću plaću, primaju veću naknadu za svoju djecu. A oni koji primaju niže plaće, gotovo pa ne mogu iskoristiti uopće te naknade. I sve to govorimo zadnjih 10 mjeseci. Evo ja se nadam da ste danas čuli pa da će se prenijeti. Ali više od toga se nadam da su čuli građani. A volio bi da oni tamo čuju pa da nešto ugrade, ali očito trebaju malo poraditi na slušnim kanalima. Evo, o svemu što, o čemu ovdje pričamo u gabaritima, vladajuća većina oporba. Predsjednik sabora... Nažalost, oni su tako postavili pravila igre. Uredi, to je legitimno i to je... Tako je, i to pokazuje realitet u kojem se nalaze. Pa li vi mislite da Andrej Plenković ima 75 ruku u Hrvatskom saboru? 76. Mislite li da ima 76? Pa nije bitno što ja mislim. Pa da, mi ona, bitno je što misli apsolutno, bitno je što misli apsolutno svaki građan u ovoj zemlji. Ja bih volio da se uključe i da pozorno prate, jer opet ću ponoviti, 15 dana rade za lopove. Svaki mjesec. Jako je bitno. Po meni neki ljudi koji se predstavljaju oporbom nisu oporba. I ako na to ciljate, jedan od njih je Hrvoje Zekanović. Koji valjda samo čeka da mu cijena malo više skoči. Je li jedini, ne znam. Ali je zanimljivo da oporbeni zastupnik, od kad je navodno prestao biti član nekog oporbenog kluba, 99% svog vremena troši na način da apsolutno sve što može govori protiv te oporbe. Onaj tko govori protiv oporbe, za vladajuće, čiji je on? Marsovac. A mislim da je jasno na kojoj je on strani. Samo valjda potrebno je da mu malo više skoči cijena, pa
možda čeka mjesto na idućim listama za parlamentarne izbore. Dobro pratite i sjetite se ovih riječi na čijoj će listi Hrvoje Zekanović biti na idućim parlamentarnim izborima. Šta je dogovorio? Još nešto? Da. To je to? Nije. Ne, samo da se vratimo oko pojine. Dakle, sudeći prema riječima gospodina Jandrokovića, čini se da pitanje ostavki i hrvatskih i preostalih članova iz strane Mađara, pitanje je možda sata, trenutka, dana. Je li to s jedne strane možda i bositi mač za oporbu i njihovu argumentaciju? Će vlada reći, evo, otišli su najodgovorniji. Znate šta je problem? Odmah ću vam odgovoriti, samo da vas prekinem. Znate što je problem? Problem je da je Andrej Plenković izgovorio pre nekoliko dana, ne znam jeste li slučajno to notirali kako on to voli reći, da su oni za ovo znali 4-5 mjeseci. To je izjavio. Mi smo za ovo znali 4-5 mjeseci. Što su oni radili u tih 4-5 mjeseci? Prikupljali su dokaze. Zanimljivo. Jesu li možda radi tih što su znali prije 4-5 mjeseci otišla dva ministra? Zašto su otišla ako je sve bilo u redu? Ne znate. Ne znam ni ja. Zanimljivo je da su otišli tajming u kojem odlazi ministar financija kad se uvodi euro i ministar energetike, 3 mjeseca iza toga ide povijesna pljačka na razini Hrvatske, baš u njegovom resoru. A predsjednik vlade koji se inače brani da nikada ništa ne zna jer istrage su tajne, on zna šta se događalo prije 4-5 mjeseci, ali valjda izolirano, zaostalo ima lakunarnu amneziju. Ali to zna. To je isto zanimljivo. Dakle, nećemo se praviti blesavi. Oni su znali, oni znaju uvijek sve. Znali su, zbog toga su najvjerojatnije određeni ministri otišli, a on, umjesto da smijeni automatski sve članove, nadzorni odbor, traži od ministra koji je očito bio nesposoban i za prognozirati rast cijene plina i drugih svojih aktivnosti u ministarstvu, traži odmah ostavku. On je dopustio tom ministru, u čijem se resoru događa pljačka, da se spremi na mjesto koje je zarađuje 3 puta više. A šta traži? A molim vas, dajte ostavke. Ok, mi ćemo dati ostavke, ma vi ćete nas nakon što se malo sredimo opet staviti na neke druge funkcije, bit će to sve u redu. Eto, vidite, nema drame, sve smo napravili kako treba, nismo ništa napravili. Dragi gospodine Plenković, to su ljudi koje si ti imenovao tamo. To je tvoja odgovornost. Ti si imenovao te ljude, ti si dao placet za te ljude, ti si odgovoran. On je jamčio za Gabrielu Žalac. On je jamčio za Tomislava Tolušića. On je jamčio za Horvata. On je jamčio za Čorića. Nisam ja. To je njegova odgovornost. Njegovi prsti su u pekmesu. Njegovi. S čime se mi to trebamo zadovoljiti? Eto, znate, mi smo bili nesposobni, nismo vidjeli da nam je netko mazno ispred očiju milijardi, mi ćemo dati ostavku. Pa nije problem biti direktor u takvoj tvrtci, s takvom odgovornošću. A probajte vi. Ako to nije problem i ako zato ne treba članska iskaznica HDZ-a, probajte vi otići raditi u tvrtku gdje ćete na to mjesto primati 30.000 kuna, a kada netko izvede ispred vas pljačku od 1 milijardu kuna za koju ste vi odgovorni jer niste primijetili, vi samo dajte ostavku. Niko vas drugo ništa neće pitati. A probajte otići u tvrtku ako je to realno i normalno i moguće, bez članske iskaznice HDZ-a. Eto, toliko o njegovoj odgovornosti.